Veliki stolnoteniski pozdrav svima i dobrodošli na moj YouTube kanal. U ovom prvom videu govorit ćemo o tome kako ispravno držati reket za stolni tenis u ruci. Stvari su poprilično jednostavne i na jednostavan način ćemo objasniti ključne točke držanja reketa za stolni tenis koji će vam omogućiti da postavite dobar temelj, jer bez ispravnog i dobrog držanja reketa nikada nećete moći postići svoj maksimum u stolnom tenisu. Zato je važno uspostaviti dobre temelje prije nego što se krenete baviti ovim sportom, jer kasnije je puno teže promijeniti ako usadite krive navike. Dakle, pređimo na tehničke podatke o tome kako držati reket za stolni tenis. Prva i osnovna stvar, kada stavite reket ispred sebe, ono što trebate učiniti je simulirati da se rukujete sa tim reketom, pružiti ruku kao da ju dajete nekome za rukovanje i uzeti reket na način da vaš kaži prst ostane odvojen od ostalih prstiju koji idu na držku, a kaži prst ostaje na gumi reketa. Otprilike ovako, ne smijete ga dići previše gore jer će vam zategnuti zglob, ne smijete ga spustiti ni previše dole jer će vam također ukrutiti zglob, trebate naći idealnu poziciju u kojoj je vaš zglob fleksibilan i opušten. I onda, kada tako uzmete reket, on bi trebao otprilike izlaziti ravno iz vaše ruke. Pogledajmo sad još neke detalje. Znači, kada reket stoji tako da izlazi ravno iz ruke, otprilike, znači vrh reketa bi trebao biti u ravnini sa vašom rukom, onda je to dobro držanje reketa. Kada gledamo ovaj tu dio između kaži prsta i palca, taj dio je izrazito bitan zato što će on kasnije, vidjet ćemo u sljedećem videu, određivati dvije vrste držanja koje služe za različite udarce u stolnom tenisu, ali ono što je bitno je da otprilike po sredini ovog tu dijela gdje vaš reket ide i gdje se razdvajaju vaši prsti, otprilike po sredini, može malo više na lijevo ili malo više na desno, to ćemo vidjeti kasnije kada govorimo o različitim udarcima, kako male promjene mogu biti značajne da bolje izvodimo određene udarce, ali za sad otprilike po sredini, znači ova prijelazna linija između vaših prstiju treba biti po sredini linije reketa. I na taj način ćete dobiti dobar, zadovoljavajući, fleksibilan način za držanje reketa. Evo, pogledajmo s oba dvije strane kako to otprilike izgleda. Znači, to je to. Vrlo jednostavno, vrlo osnovno, ali esencijalno da jednoga dana budete uspostavili taj dobar temelj i mogli napredovati naprijed kako biste mogli sve udarce izvoditi na što bolji, što precizniji način. Ako imate bilo kakvih pitanja, slobodno ih postavite u komentaru ovog videa, bilo da se radi o temi držanja reketa ili o bilo kojoj drugoj temi, i rado ću vam pomoći tako što ću odgovoriti na vaše pitanje. Do sljedećeg videa pozdravlja vas vaš trener Danijel Mijatović.